Priroda daje najbolje, bijela voda. Prirodna izvorska voda pakirana u galonu od 18,9 litara, pakovanje za watercooler aparate koji omogućavaju točenje osvježavajuće hladne vode ili grijanje tople vode. Savršena je za brzo i jednostavno pripremanje toplih napitaka. Aparate možete dobiti besplatno uz kupovinu 3 galona vode mjesečno po cijeni od 10 maraka narudžbom na telefon 038 249 006 i 061 579 950. Novo u ponudi bijela voda u PVC pakovanju od 1,5 litara i 0,5 litara i staklenoj ambalaži od 0,25 litara za ugostiteljstvo. Naša voda je prirodna izvorska voda vrhunskog kvaliteta. Bijela voda za zdrav način života, savršeno osvježava, savršenog okusa. Naša voda je bijela voda.